Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Dobrodošli u novo izdanje Fair Play-a. Emisije u kojoj donosimo najnovije aktualnosti iz svijeta sporta u Vukovarsko-srijemskoj županiji. A večeras pogledajte sljedeće. Nogometaši Cibale odigrale nerešeno s Jarunom, što je nakon poraza BSK bilo dovoljno za ostanak u drugom rangu hrvatskog nogometa. Rukometaši Belin Spačve poraženi su od Zagreba u polufinalu Kupa Hrvatske. Nogometni klub Bedem Ivankovo osvojio kup Vukovarsko-srijemske županije pobjedom protiv Sloge Zborova nakon 11 teraca. Kadeti košarkaškog kluba Vinkovci četvrti na završnici Kupa regija Hrvatske održanoj u Vinkovcima. Nakon Spačve, Vinkovci su dobili novog prvoligaša. Do velikog uspjeha Aurelija je stigla preko Vrgorca. A više o tome, kao i cijeloj sezoni, ispričat će nam trener malonogometnog kluba Aurelija Futsal, Kristijan Šoštar, i vratar Aurelije, Fran Pedić. Poštovani gosti, dobro večer i dobrodošli u studio Plave Mikovačke. Dobro večer. Dobro večer. Evo, za početak krenimo od kraja. Vrgorac, atmosfera, treninzi, sve ostalo, kako je to bilo? Pa infarktno. Mislim da je za sve one koji su bili u dvorani, uspjeli su doživjeti to kao i mi, da je to bilo jednostavno onako, rekao bih, filmski. Evo, to je bila čak moja prva izjava nakon same utakmice, da ne znam, kad bi film radio prema tome, rekao bi ti neko luci, to nije realno, da je malo odvadi koji deseterac i to. Tako da stvarno je bilo infarktno, jako teško. Teško je to bilo za podnijeti i psihički i sve, i bili smo strašno iscrpljeni nakon utakmice. Čak bi više rekao onako psihički nego fizički. Ok, igrači jesu i fizički, ja nisam toliko trčao, ali baš je bilo onako iscrpno i par dana poslije je stvarno bilo teško poraviti se, teško nadoći, ali evo, velika, velika sreća i veselje, posebno samim tim zadnjim zviždukom kad sam vidio kako svi ulječu u teren. Evo, to je jedan poseban osjećaj. Evo, nakon prve utakmice imali ste tjedan dana pripreme za uzvrat, pa kako je to izgledalo na treninzima? Jesi se više fokusirao na psihičku pripremu igrača ili nekako taktički? Pa bilo je jednog i drugoga. Psihičku smo napravili čak sa jednim psihologom, sportskim psihologom, gospodinom Bosnićem, koji nam je došao biti dan uopće utakmice, nekakve savjete uputiti kako to u biti rade recimo sportaši na stvarno vrhunskim razinama, na najvećim mogućim. Tako da smo obuhvatili taj segment. A što se tiče naših treninga, to su bili, pa rekao bi, isključivo taktički. Prvenstveno da odmorimo tu igrače, nismo ništa puno ni fizički zahtjevnih vježbi imali. Sve bilo taktički, sve bilo podređeno i više scenarija, šta ako vodimo, šta ako gubimo, na koji način ćemo napadati, na koji način ćemo braniti neke stvari gdje smo imali problema prvu utakmicu. Sad kad je prošlo, možemo reći da smo napravili dobru pripremu, ali nije rezultat, rekao bi, jedino mjerilo je li to bilo dobro ili ne. Smatram da smo najveće opasnosti njihove uspjeli zaustaviti i to je onda pokazatelj da smo stvarno nekakav dobar posao odradili. Evo, Frane, kako je to izgledalo na terenu? Ušao si zadnjih 5 minuta u regularnom dijelu u Vrgorcu, branio produžetke, na kraju ovdje branio cijelu utakmicu, pa evo, osjećaj malo s terena. Pa iskreno, bilo je jako teško. Da budem iskren, nisam ni očekivao da ću ući u Vrgorcu, ali na odluku trenera sam ušao u igru i malo dok sam se prilagodio, hvala Bogu, uspjeli smo zabiti taj gol 2 sekunde prije kraja i onda u produžecima sam već ušao u utakmicu i bilo je malo lakše i eto, hvala Bogu, uspjeli smo to riješiti preko penala. A što se tiče u Vinkovcima, rekao bih da je nama igračima na parketu bilo stvarno teško zaigrati. A smatram da je publika uživala, što je pokazala to na tribinama. Ali evo, kažem, isplatilo se na kraju. Evo, treneru, primijetili smo dosta često mijenjanje vratara. Pa u čemu je, što, i jesi li predosjetio nekako da će Fran imati svoju večer u Vinkovcima protiv Vrgorca? Mislim da je Tin branio malo više utakmica nego Fran tokom sezone. Pa evo, čemu ta promjena? Pa ne mogu reći da sam mislio da će Fran sabrani vrhunski. Jednostavno nekakav osjećaj. Time se vodim. Mislim da imamo, po meni, najbolji smo imali vratarski tandem što se tiče lige. I to je privilegija koju smo mi imali, da ako osjetimo da možda prvi vratar u tom trenutku nije na razini na kojoj bi mi očekivali ili na kojoj je inače, imamo tu mogućnost da ubacimo drugog vratara i da očekujemo vrhunski nivo.
Tako da, evo, tako je bilo u Vrgorcu. Ti nije bio loš u Vrgorcu, ali nekako sam osjećao da to nije to, da on nije u tom trenutku na razini na kojoj nas može izvući iz nekakvih problema, iz nekakvih čistih šansi Vrgorca. Odlučili smo se za Frana, ispao je pun pogodak, ne ispane to uvijek tako i nije to ništa revolucionarno, ja bih rekao, već pa mogu reći, ajde, i hrabrost da se donesu odluke. Ja sam prije koju godinu od jednog trenera naučio da treba preuzeti odgovornost i donijeti odluke koje možda ne bi svatko napravio. Nekad ćeš pogoditi, nekad ne, ali da je bolje napraviti to nego pustiti da ide svojim tokom, pa što se kaže, molit Boga da ispadne dobro. Evo, Frane, zamislimo da Kristijan nije tu. Kakav je Kristijan kao trener? Pa, dobar trener, ali mislim, ja sam pod njegovom, ajmo reći, palicom već dugo vremena i stvarno, prije svega što se tiče van terena mi je puno pomogao u nekim stvarima, a što se tiče sportskog terena tu stvarno sam puno naučio od njega. Što se tiče nekog taktičkog dijela, ajde, iako ja možda tu nemam neke funkcije jer sam golman, ali smatram da je na jako velikoj razini, stalno se educira i smatram da će i dalje napredovati i educirati se i smatram da tek najbolje dolazi za njega i njegovi rezultati su pokazatelj njegovog rada. Evo, Kristijane, kakva je razlika između Super Sport Hrve, prve Hrvatske malonogometne lige i ovog sada ranga natjecanja iz kojeg ste se promovirali gore? Pa rekao bih da razlika i dalje postoji. Mislim da ćemo ju osjetiti tek kad krenemo onako prvenstveno. Dosta sam involviran u sve pore, rekao bih, hrvatskog fucala. I prvo što mi je drago da je smanjena razlika između prvog i drugog ranga, kako god se oni zvali. Prije to bila prevelika razlika. Lige smatra da nisu bile dovoljno kvalitetne te druge lige da bi se moglo parirati prvoligašima. I onda je stvarno rijedak broj slučajeva kad je drugoligaš kroz kvalifikacije ušao u prvu ligu. Najčešće prvoligač rutinski ostajao kao deveti, ostajao kroz kvalifikacije u prvom rangu. To se sad promijenilo. Smatram da nismo samo mi tu, da je tu bio i Šibenik, da je tu bila i Nova Gradiška, pa i Univerzitas u tom dijelu koji bi, pa ja sam siguran, evo, igrali egal utakmice sa Vrgorcem. Dakle, to je meni pokazatelj da je drugi rang izuzetno kvalitetan, da je, smatram da je savez pogodio sa tim potezom, da smo dobili veći broj klubova koji mogu parirati prvoligašima, koji mogu igrati ozbiljna natjecanja, jer je nekako što se tiče putovanja, pa rekao bih i troškova i obaveza igrača, drugi rang sada vrlo, vrlo blizu, gotovo izjednačen sa prvim. I mi smo dobili tu velik broj klubova koji to mogu odraditi, koji to mogu odraditi na visokom nivou, tako da smatram da je razlika smanjena, ali jednostavno mislim da je u svakom sportu tako, u svakoj ligi. Ipak je prva liga jednostavno nositelj kvalitete, krema i ima možda 5-6 klubova koji odskaču na parketu u odnosu na drugu, ali ovaj nekakav donji dom prve lige je vrlo, vrlo blizu i možda je izjednačen sa gornjim domom druge. I to je mislim, najveća dobit u biti osnivanja tog jedinstvenog drugog ranga. Evo, Frane, što se tebe tiče, dosta vremena si bio ozlijeđen, pa evo, jesi u potpunosti zaliječio ozljedu, što je točno bilo? Pa jesam, hvala Bogu, uspio sam sve zaliječiti. Prilikom utakmice protiv MRK Vinkovaca u finalu regije za državnu završnicu su mi pukli prednji križni i ono, u početku nije to baš bilo jednostavno posložiti sve u glavi da me čeka dugo oporavak, ali evo, uz pomoć kluba, predsjednika, trenera, uspio sam to zaliječiti. Evo, nakon već prošlo 2-3 godine od ozljede i hvala Bogu ove sezone nisam imao problema sa koljenom i izrazito sam sretan zbog toga. Kristijane, vratimo se na početak sezone. Pobjeda u Splitu, lakše od očekivanog. Nakon toga Novi Marof, šok utakmica također. Pa evo, je li to možda protiv Marofa bila ključna nekakva utakmica za nastavak, odnosno početak pozitivnog niza i svega što će se dogoditi? Pa može biti da je. Gubili smo 4-0 u 10. 11. minuti. Uspjeli smo na kraju vratiti se, došli smo i do 5-5, odnosno čak 4-4, pa oni 5-4, na kraju mi pobjeda 6-5. Smatram da je ta utakmica uvelike utjecala psihološki za momčad da vide da mogu vratiti neki veći zaostatak, da vide da imaju
kvalitetu za te stvari i kroz sezonu nam se to ponovilo više puta. Gubili smo jedan univerzitet sa tri razlike, gubili smo još nekoliko utakmica. Mi smo imali jako tešku ligu. Mi jesmo ušli sada u prvu i ispada da smo možda bili kvalitetom u vrhu konstantno sa Rijekom. Međutim, svaku utakmicu smo se mi morali jako namučiti da bi osvojili bodove. Od tipa taj Marof, kući smo jedva savladali, u gostima smo osvojili samo bod, a Marof je borio se za ostanak do zadnjeg kola. Tako da to govori o kvaliteti lige. Ja vjerujem da je ta utakmica bila nekakva prekretnica u mentalnom dijelu da ova ekipa može napraviti velike stvari. Prvo kolo je isto bilo iznimno teško. U Splitu smo išli bez kartoniranih igrača iz sezone ranije. I mogu reći evo sada da bi bili mi tad zadovoljni sa bodom. Stvarno bi bili zadovoljni, na kraju smo uspjeli pobijediti. I te dvije teške utakmice, prvenstveno sa nekakvog tog mentalnog dijela, smo mi uspjeli osvojiti 6 bodova i one su nekako usmjerile ove igrače kako će ići dalje. Da nismo to otvorili sa 6 bodova, pitanje kako bi se ponašali u nastavku sezone. Evo, spomenuo si psihološku pripremu igrača. Imali ste jedan težak poraz u Šibeniku. Pa koliko je bilo teško psihološki vratiti igrače koji su sigurno kvalitetni nakon jednog takvog poraza gdje golman dobije crveni u drugoj minuti, igrač brani cijelu utakmicu, a ti praktički ne možeš ništa? Pa mislim da je najbitnije educirati igrače o ovom sportu. Ja smatram da i dalje mi još nismo svjesni ovog sporta, da ga često poistovjećujemo s nogometom, pa doživljavamo neke velike poraze. Čak bih rekao i da 3-4 smatram velikim porazima. Dramatično, ja sam nekako... Mislim da sam uspio u tome i još radim na tome da educiram igrača da to nije nešto neobičajno, da se to događa u španjolskoj prvoj ligi, da se to događa velikim klubovima, da veliki igrači se moraju vratiti iz takvih stvari, da je sezona duga. Srećom, to je bio nekakav kraj prvog dijela sezone, pa smo već tu imali razno raznih testova psiholoških i svakakvih prije toga. Tako da nismo mi tu imali prevelik posao. Jednostavno smo rekli da nismo bili dovoljno dobri, nismo bili kvalitetni, nismo zaslužili apsolutno ništa u toj utakmici i to je to. Imamo sljedeće kolo, idemo ući u tu utakmicu kao da ništa nije bilo, da moramo jednostavno se boriti za nove bodove i evo tako smo se ponašali, rekao bi, cijelu sezonu. Evo, Frane, jako dugo vremena si u Aureli, tamo si maltene od samih početaka, juniorski prvak Hrvatske si. Pa evo, zašto si se odlučio baš za futsal, a ne kao za veliki nogomet kao većina tvojih vršnjaka? Pa iskreno, bio sam u početku nešto u velikom nogometu, ali koji igrač. Brat mi je također bio u nogometu i Petar je prvi prešao u Aureliju i ja sam onako mlađi dječak počeo pratiti Aureliju, išao na njegove utakmice i znam da sam nakon utakmica stalno ostajao s igračima, tad seniorskim igračima na terenu i stalno si s njima dodavao, provodio neko vrijeme na terenu i tako su me jednostavno privukli i tu sam se jednostavno zaljubio u ovaj klub, u ovaj sport i to je to. Spomenuo si početke kao igrač, tvoj trener je također počeo kao igrač u Aureliji. Pa evo, Kristijane, što te nagnalo da odjednom, znači po meni iz ničega, iz igrača pređeš u trenere? Ja sam uvijek nekako, još ko stvarno malo dijete, kroz igrice i te menadžere i takve stvari volio taj dio. A prekretnica je bio Marinko Maurović kada je došao za glavnog trenera Aurelije. On mi je pokazao biti šta znači ovaj sport, šta znači biti trener. I na tom sam stvarno zahvalan i ja se zaljubio tad u taj dio. Mene uvijek zanimala taktika, uvijek me zanimao detalji nekakvi što igrače ne zanima baš često. I ja sam se vidio u tome, ja sam nekako predosjećao da ću ja to raditi. Želio sam se baviti s time, u tom trenutku sam trenirao kadete, prije toga pionire pa juniore. Nisam ni sam mislio da ću baš tako rano se ostaviti igranja, međutim otišao sam studirati. Tad sam otišao u malogi klub Uspinjača Gimka gdje su me zvali za trenera. Imao sam mogućnost tamo igrati, to je tad bila prva liga. Međutim, nekako i voditelj akademije nije bio baš zato da mu treneri budu igrači. A ja sam sebe onda ipak više vidio kao trener, a sam sam sa sobom prelomio da neću više igrati, da ću se posvetiti trenerskom poslu, da ću ići na edukacije, da želim u tome biti, a u svakom poslu želim biti najbolja verzija sebe. Tako i u tome i evo, danas se trudim da budem što bolji, što kvalitetniji u svom poslu. Smatram da je to pristup koji treba imati bilo čime da se baviš. Tvoja kvaliteta je sigurno potvrđena time i što si u stručnom stožeru reprezentacije. Sad ste se oplasirali na svjetsko prvenstvo, pa malo može o tome, teške utakmice protiv Poljaka. Yeah.
Pa imali smo stvarno teške utakmice protiv Poljaka, prije toga i u skupini prvenstvo sa Francuzima. Ja moram reći samo da nije cilj ove generacije bio svjetsko prvenstvo. Cilj koji je stavljen pred stožer i pred igrače je bilo europsko prvenstvo koje tek dolazi za 2 godine, da se napravi smjena generacija. Mi smo smjenu generacije napravili. Međutim, pokazalo se da ova ekipa već sada ima kvalitete za velike stvari. I predvođeni tu Frankom Jelovčićem i Dario Marinovićem kao senatorima, ti mlađi dečki koji nemaju toliko reprezentativno iskustvo su pokazali prvenstveno želju i volju da budu dio hrvatske reprezentacije. Stvarno su momci fantastični. Ja sam prvi put prije 2 godine pristupio reprezentaciji i nekako nisam očekivao tako prijateljske ljude nastrojene, tako kvalitetne osobe. Mislio sam ipak da to su igrači, ko sam ja da budem tamo. Ali stvarno vrhunski igrač, vrhunski sportaši i evo, pokazalo se da je ta klapa već sada dovoljno kvalitetna da izbori svjetsko prvenstvo. 24 godine nismo bili, kao Hrvatska, nismo bili na svjetskom prvenstvu, tako da je uspjeh je ogroman, svi ciljevi su i prebačeni i evo, čestitke još ovim putem i stožeru i igračima i zahvala još jedno što sam uopće i dio toga. Evo, Frane, trener je spomenuo kako imate najbolji vratarski tandem u ligi. Pa kakav je odnos tebe, Tina i vašeg trenera, koji je također sjajni vratar, Domagoj Vučina? Pa evo, kakvi su treninzi međusobno, kako se odnosite jedni prema drugima? Pa prije svega smo veliki prijatelji i jedna velika podrška između nas trojice. Pogotovo zato što ja smatram da je pozicija vratara jako teška i posebna. Jer smatram da tu bude u ekipi 12 igrača, a nas dvojica smo sami, plus eto, trener golmana koji nam pomaže. I u nekim situacijama smatram da igrači ne mogu toliko pomoći nama golmanima, nekim savjetom ili nečim ko mi sami sebi. Ali naravno, dobro je što je tu Tin i što sam ja tu, jer smo prije svega jedna konkurencija na treningu i to nas čini boljim, ali na utakmicama na treningu smo podrška i drago mi je što imamo trenera golmana, odnosno Domu. I puno nam pomaže, puno smo ove sezone naučili od njega. Imamo golmanske treninge plus treninzi sa igračima i stvarno puno smo napredovali sa njim ove sezone. Evo, Kristijane, slijedi nam 6. izdanje Orion Futsal Kupa za nekih mjesec dana. Ti si uz predsjednika Mladena Crnajića jedan od glavnih organizatora. Pa možeš malo reći nešto o turniru, što se sprema ove godine, neka nova iznenađenja, zanimljive stvari. Je, pa evo, otprilike da mjesec dana nas očekuje do početka Oriona. Orion je sad već postao standardan ljetni turnir u Vinkovcima, poznati i šire od Vinkovaca. Svake godine imamo ekipe iz Bosne i Hercegovine, iz Slavonskog Broda, Osijeka. Očekujemo i sada ekipe izvana. Ja se nadam da ćemo ove godine imati još veći broj seniorskih ekipa. U prvoj godini smo imali stvarno rekordan broj. Kasnije je taman došla i ta korona. Nakon nje je bilo jako teško vratiti taj nivo. Mislim da ga iz godine u godinu vraćamo, ali nismo još zadovoljni onime gdje bi mi htjeli biti. Mi htjeli biti ipak najveći turniri na širem području. Ove godine evo, planiramo još malo proširiti broj kategorija natjecatelja, da tu bude još više djece uključeno. Malo nam je teško zbog vremenskih uvjeta sve to uskladiti. Možda u dvorani nekad i malo lakše jer se zna od kada je do kada. Ovako ovisimo često o vrućinama, o kišama i svemu. Međutim, smatram da uspijevamo održati nivo turnira na visokom nivou. Kažem, volio bih da ove godine dignemo još malo letvicu. Očekujem vrhunske ekipe, vrhunske igrače. Ja osobno prvenstveno ću uživati na tribini gledajući sve te haklere. Možda se nađe i koji novi igrač, tako da evo, radujem se stvarno početku Novog Orijana. Evo, Frane, ove godine po prvi put u povijesti Aurelija imala je 3 stranca, sada su ostala 2. Pa kakav je odnos prema njima u slačionici? Znači, to su Cajo Gustavinjo. Kako se s njima komunicira i sve ostalo? Pa iskreno, jako, jako je dobra povezanost između nas igrača i njih, između Kaja i Gustavinja. Jako dobro smo ih prihvatili i stvarno su se uklopili u ekipu. Puno je tu zezancije, smijanja u slačionici i stvarno su nam donijeli neku novu atmosferu u ekipu, ali smatram da smo ih jako dobro prihvatili u ekipu i nadam se da oni tako isto osjećaju i nadam se da ćemo i iduće godine nastaviti u tom tonu. Evo, Frane, po tebi
Sada je izuzev Rijeke i Vrgorca i naravno Nove Gradiške koje su, ajmo reći, bile kvalifikacijske utakmice. Koja je nekako najteža utakmica u sezoni bila vama igračima? Koju ste nekako najteže podnijeli, najteže iznijeli i sve ostalo? Pa možda isto prva utakmica protiv Splita. Smo tada išli u skraćenom rosteru i nova liga, nešto novo ti to predstavlja. Split sa kojim se nismo do sad suočavali i morali smo ga analizirati. Ali kažem, bilo je najteže što idemo bez nekih ključnih igrača. I ne znam, rekao bih možda ta utakmica protiv Novog Marofa koji se spomenuo. Jer nije jednostavno se vratiti nakon tolikog zaostatka, ali smatram da smo to psihički uspjeli dobro podnijeti i vratiti se u utakmicu i na kraju pobijediti. Evo, uskoro nam kreće nova sezona, pa evo, kakvi su novi planovi? Imali nekih novih imena, novih lica ili je sve još tajna i kad je planiran početak priprema za novu sezonu? Pa evo, što se tiče početka priprema, nažalost još nemamo informaciju o datumu početka natjecanja. Ove sezone ne znamo što bi planirali jer je svjetsko prvenstvo u futsalu ove godine u rujnu kada je počinjala liga, tako da očekamo još nekakvu potvrdu saveza, hoće li možda kretati kolo dva prije, pa da reprezentativci tu imaju i neki podražaj prije samog natjecanja ili će nakon svjetskog prvenstva kretati. To samim time diktira i početak priprema. Tako da tu smo još na čekanju, ja očekujem vrlo brzo tu informaciju da bismo znali planirati što dalje. Što se tiče nekakvih promjena, nema tajni, ali nemamo ni puno informacija. Jednostavno nismo još stvarno ništa uspjeli dogovoriti. U nekakvim pregovorima jesmo, ali ne mogu čak reći ni ozbiljno. Tek smo ostvarili nekakve kontakte. U jednu ruku je još i rano, s druge strane svi su klubovi počeli pregovarati, neki nisu ni definirali svoje kadrove i onda je tu teško igračima išta obećati nama i reći s kojima smo uspostavili kontakt. Sigurno je ono što mogu reći da će biti promjena, da će biti pojačanja. Ja očekujem ovdje 3 do 4 nova lica, nova igrača. Isto tako evo, mogu reći da će 99% to biti barem još jedan stranac, Europljanin. Smatram da kadar od nekakvih 10-11 igrača u zapisniku iz Vinkovaca, dakle domaćih, je ogroman broj i da 3-4 stranca na to nije nikakav problem. Dapače, smatram da će oni podignuti kvalitetu ekipe. To nam je cilj. Mi želimo ostati u prvom razredu futsala ne samo ove godine, nego i narednih nekoliko godina. To moramo prvenstveno povećanjem kvalitete igrača. Samim time ćemo dignuti razinu i treninga. Tako da, evo, bit će promjena. Nadam se da će naš roster postojeći ostati kakav je. S većinom igrača je već potpisan i trogodišnji ugovor. Još nekoliko je sad na čekanju, ali to bi trebalo biti vrlo brzo gotovo. I onda na to kad dovedemo 3-4 pojačanja, smatram da ćemo biti ozbiljan konkurent u prvoj ligi. Evo, Frane, za kraj, kakvu Aureliju možemo očekivati u Supersport Hrvatskoj malonogometnoj ligi? Smatram da ćemo biti agresivni i da nećemo samo kroz tu ligu proći i da budemo promatrači, nego stvarno imamo neke već definirane ciljeve koje želimo postići. Naravno, bit ćemo vjerojatno i najmlađa ekipa u ligi, što je u jednu ruku teško, a i u drugu ruku je dobro, zato što smo mi ti koji ćemo morati gristi na terenu i koji ćemo morati puno trčati, kao što smo radili i ove sezone. I tako očekujem nas i u prvoj ligi, odnosno u elitnoj, jer tu se nalaze velika imena, iskusni igrači i smatram da ta naša mladost može nam donijeti prednost. Evo, hvala vam na gostovanju. Čestitke još jednom na ulasku u Supersport prvu Hrvatsku malonogometnu ligu. Hvala. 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 Hvala našim prvim gostima, a sad nam slijedi pregled događanja proteklog tjedna u rubrici Sportski koktel. Na stadionu HNK Cibalije odigrano je 31. kolo prve nogometne lige, drugog ranga hrvatskog nogometa. Vinkovčani su i prije ove utakmice osigurali ostanak u ligi, s obzirom da je BSK teško poražen u Zagrebu kod Dubrave s čak 4-0, te nije mogao nikako stići za ostatak za Cibalijom. Utakmica je odigrana u pomalo revijalnom tonu, te je završena s miroljubivih 1-1. Gosti su došli u vodstvo u sam smiraj prvog poluvremena, kada je nesretni Rubić pogodio u vlastitu mrežu za 0-1. Nebesko-plavi u drugom poluvremenu stižu do izjednačenja u 67. minuti preko Kuzminskog, kojem je ovo bio prvijenac u dresu Cibalije. Sljedeće kolo Vinkovčani gostuju u Sesvetama, gdje će se sastati s istoimenim domaćinom.
Poreču, u sklopu festivala rukometa, odigrano je polufinale Kupa Hrvatske, u kojem su se rukometaši Bijelin Spačve poraženi u Zagreba s 30-20. Vinkovčani muku muče s ozljedama posljednjih nekoliko utakmica, no sjajno su se držali protiv favoriziranog višestrukog prvaka Hrvatske sve do 26. minute, u kojoj je bilo 10-8 za Zagreb. Nakon toga Zagrepčani zabijaju 5 pogodaka za redom, te se odvajaju na nedostižnu prednost, te je do kraja sve bilo odrađivanje posla. Iza rukometaša Bijelin Spačve sjajna je sezona, koja moraju biti zadovoljni s obzirom da su ostvareni svi ciljevi, kao i plasman u Europu. Spomenimo kako je Zagreb i osvojio Kup Hrvatske pobjedivši u finalu momčad Sesveta s 27-19. Vinkovčanima sada predstoji borba za treće mjesto u prvenstvu Hrvatske, gdje će se sastati upravo sa Sesvetama. Na stadionu Graz u Ivankovu odigrana je finalna utakmica Kupa Vukovarsko-srijemske županije, u kojoj su se sastali domaći Bedem iz Ivankova i gostujuća Sloga iz Borovog Sela. Prvo poluvrijeme je proteklo u jalovoj dominaciji Bedema, koji je imao posjed, ali bez konkretnih prilika. Gosti su bili opasni iz kontri i polukontri, te su tu vidjeli svoju šansu za pogodak. Drugo poluvrijeme započinje slično kao i prvo, bez konkretnih prilika sve do 54. minute, kada domaći Tovilović proigrava Ležajića, a Potonji iz kosa šutira u dobro postavljenog Đukića. 56. minuta donosi novu priliku Bedema. Ponovno Ležajić s 25 metara šutira neometan, no siguran je Đukić. Do 74. minute nismo vidjeli ništa, a onda gosti prijete iz polu kontre, no Božović s 10 metara iz kosa šutira visoko iznad gola. 87. minuta, ponovno gosti i ponovno Božović. Lucidan pokušaj loba s 40 metara završava malo iznad Čučkovićih vrata. Utakmica završena 0-0, te smo pristupili izvođenju 11 teraca. Nakon prvih 10 izvođača nismo dobili pobjednika. Vratari su bili odlični, te su obranili po 2 11 terca svaki, dok su gostujući Bratić i domaći Tustonjić pogađali okvir gola. Krenulo se u raspucavanje, a tu odmah Bedemov Čučković brani 11 terac Pavloviću i promiče se u junaka domaćina. Odlučujući penal mirno i sigurno realizira Tovilović i donosi Bedemu naslov pobjednika Kupa Vukovarsko-srijemske županije. Spomenimo kako su se obje ekipe plasirale u pretkolo Kupa Hrvatske. U dvorani Lenije u Vinkovcima odigrana je završnica košarkaškog kupa regija u kategoriji kadeta. Na završnici su nastupili Dinamo, Hermes Analitika, Mlado Zagreb i domaćini košarkaški klub Vinkovci. U prvom polufinalnom susretu sastali su se domaćini i Hermes Analitika. Nakon napetog prvog poluvremena i vodstva od 48-46, vinkovački mladići su ipak kapitulirali te su poraženi s 63-85. Drugo polufinale nam je donijelo okršaj zagrebačkih klubova, Dinama i Mladosti. U jednoj sjajnoj utakmici, koja je bila prava promocija moderne košarke, Dinamo je slavio u napetoj završnici 90-88. Drugi dan završnice donio nam je borbu za medalje, u kojoj su prvo krenuli košarkaši Mladosti i domaćina Vinkovaca. Povijest se ponovila, te nakon vodstva na poluvremenu 34-32, domaćini gube utakmicu s 48-85. Ovo je svakako škola mladim košarkašima Vinkovaca koji su vidjeli da se mogu nositi i s najboljim momčadima u državi. I veliki je uspjeh biti među 4 najbolja, što su nam potvrdili i iz kluba. Kup regija Hrvatske osvojila je Hermes Analitika uvjerljivom predstavom u finalu protiv Dinama s 82-56. A s nama večeras u studiju su igrači Bijelin Spačve, Patrik Maroš i Filip Mažurana, s kojima ćemo popričati o uspješnoj povratničkoj sezoni u najvišem rangu hrvatskog rukometa. Dečki, dobro večer i dobrodošli u studio Plave Vinkovačke. Dobro večer vama i vašim gledacima. Dobro večer. Evo, Filipe, za početak krenut ćemo sa prošlim tjednom i utakmicom protiv Zagreba, polufinale Kupa hrvatskog rukometa, pa možeš malo o utakmici. Pa prvo bih htio čestitati Zagrebu na osvajanju Kupa. Sigurno su najdominantniji trenutno u Hrvatskoj ligi. Evo, mi držali smo se nekih 25 minuta, to je čak dobro izgledalo. Onda smo u samoj završnici pali i oni su zabili par laganih golova i tako se utakmica odvela u jedan smjer. Ali sve u svemu mi smo ponosni na sebe i treće mjesto je sasvim odlično. Evo, Patrik, s vama sam se čuo telefonski. Rekli ste da nećete nastupiti, na kraju ipak ste nastupili. Čemu je, što, zašto si igrao na kraju? Je li ipak ta želja prevagnila?
Pa je, želja je prevagnula. Šta kažem, ne igramo svaki dan polufinale kupa. Ovo je povijesni uspjeh za klub i za sve nas. To smo sami ostvarili. Baš sam razmišljao i glava jedno govori, ali srce je drugo i odabrao sam da igram na kraju. Filipe, evo, općenito sezona uspješna. Pa malo tvoj komentar, jeste zadovoljni sa trenutno borbom za treće mjesto u hrvatskom prvenstvu i polufinalem kupa, što je svakako povijesni uspjeh? Pa naravno smo zadovoljni. Niko nije očekivao na početku sezone da ćemo stići ovako daleko i prvi put u povijesti ući u polufinale kupa. Evo, mi smo na početku sezone imali jedan cilj, to da uđemo u ligu za prvaka, da mirnije gledamo budućnost, da se ne moramo boriti za ostanak. I onda kad smo već ušli u ligi za prvaka, onda smo već tražili tu četvrtu poziciju koja vodi Europu. Evo, i to smo ispunili, a završnica kupa je samo došlo kao šlag na tortu i za uspješnu sezonu. Evo, Patrik, domaći si dečko, pa kakav je osjećaj igrati u svom klubu, prvu ligu, evo sada sljedeće godine Europu? Kako se odnosiš na terenu, odnosno kao domaći? Pa osjećaj je predivan. Naravno, svi te znaju, svi navijaju za tebe. Jednako navijaju za mene i za sve druge, ali jako je lijep osjećaj igrati pred tribinama i gdje su naši navijači, naši bližnji, voljeni. Svi se već znamo, tako da... Koji su tvoji planovi za budućnost? Planiraš li ostati tu u Spačvi ili ipak možda neka stepenica više kasnije? Pa trenutno mi je plan ostati, odraditi ovaj ugovor, jel? Koliko se to da i jednu stepenicu više, pa ćemo vidjeti šta će mi se otvoriti kroz godinu, dvije, tri, ne znam koliko, pa da se okušam negdje dalje. Evo, Filipe, stigli ste dalekog juga u Vinkovce prije par godina. Pa evo, koji je razlog vašeg dolaska? Osjećaš li se tu sad već kao domaći dečko s obzirom da si tu dugo godina? Pa naravno da, već tu sam četvrtu godinu. Stvarno se osjećam odlično, ekipa me odlično prihvatila. I svi novi što dolaze, mi njih prihvatimo na isti takav način da se osjećaju kao prava klapa, se osjećamo, možemo tako reći, i zato i ovakvi rezultati dolaze. Pa predivno je vamo Vinkovcima, mora, nemam šta zamjeriti, i tako da ostavim još jednu godinu sigurno, pa za dalje ćemo još vidjeti. A koji su razlozi dolaska, zbog čega si odabrao baš Vinkovce? Pa moj brat došao prije mene, dvije godine prije, i on je sviđao mu se taj projekt i mene je zvao, točnije trener Josip me je zvao i ja sam prihvatio ponudu i najveći rang hrvatskog rukometa i zato sam i prihvatio. Evo, Patrik, ispali ste u drugu ligu. Nakon toga se ekspresno vratili sa maltene jednakim rosterom. Sad ste četvrta, odnosno u top 4 ekipe u hrvatskom rukometu. Pa jeste li očekivali tako brz povratak? Odnosno jeste vjerovali jedni u druge? Pa što se tiče nas igrača, jel unutar stacionice i kluba, svi smo vjerovali da se možemo ekspresno vratiti u najveći rang rukometa u Hrvatskoj, zato što smo svjesni naših individualnih kvaliteta. Zapravo svi smo prekvalitetni da bi igrali ligu ispod najjačeg ranga. Nitko to od ljudi drugih u gradu, nebitno tko, širom Hrvatske nije očekivao da ćemo se tako ekspresno vratiti, jer kogod da je ispao, nije se vratio najjači rang rukometa dugi niz godina. Misliš li da kroz koju godinu možete, ajmo reći, stepenicu više, znači da prestignete Sesvete, Nekse ili, ako Bog da, Zagreb jednog dana? Pa ja vjerujem da možemo. Sve se to može kad se hoće, jel? Samo je potrebno jako puno truda, zalaganja, počevši prvo od nas samih, pa onda od svih ostalih, od nas igrača. Jel? Sve je to moguće, samo treba se potrefiti jako puno stvari. Evo, Filipe, brat Borna je ozlijeđen već dosta vremena, pa kako je stanje s njegovom ozljedom? Pa evo, on je treći put operirao prednje križne ligamente u koljenu. Evo, tamo se sad oporavlja. Mislim da bi trebao biti spreman za početak sezone i pripremu u 8. mjesecu i nadamo se, svi se nadamo da će ga je ozljeda izbjeći do kraja sezone. Patrik, evo, vi ste zaigrali u kupu, pa je li to znači da ste spremni za Sesvete ili ćete ipak odmoriti u utakmicu? Pa mislim da ću ipak odraditi ovu zadnju utakmicu, što ja kažem, dati sve od sebe, da odradimo to do kraja i onda šta je potrebno dalje, pretrage dalje, oporavak od ove ozljede, pa ćemo biti spremni na jesen za Europu i za drugu sezonu.
Filipe, evo, što mislite, koja utakmica sezone, ajmo reći, kad ste već izborili tu ligu za prvaka, bila ključna? Je li to možda taj nerečen ishod u Poreću? I možemo reći da vam je Poreć ove godine mušterija, s obzirom da ste ih pobjedili 2 ili 3 puta, ako se ne varam. 4 puta ste. 4 puta, pa može se reći da je ta utakmica u Poreću prekretnica bila za to 4. mjesto. Ja, pogotovo zato što smo mi njih kući pobjedili i odmah se međusobni odmjer prešao na našu stranu. Tamo smo išli malo oslabljeni, borili smo se, čak se i Patrik kolega ozlijedio, ali onda smo stisli zube, rekli ovo ćemo igrati za njih i pokušati izboriti Europu i taj bod što nas je doveo do tamo. Tako da možemo reći da je to ta bila prekretnica. Evo, Patrik, kakva je atmosfera u slačionici općenito? Se dečki slažu, ima nekih klanova ili su svi zajedno? Atmosfera u slačionici nikad bolja. Svi smo mladi, klapa smo, baš smo klapa, svi smo povezani. Počevši od mladih pa do starijih, imamo tu par starijih koji su nam, ajmo reći, pokosnica ekipe, neki oslonac na koje se uvijek možemo osloniti, ali tu smo mi mladi i baš smo svi složni i veseli. Evo, Patrik, vi niste igrali protiv Varaždina, ali zato Filip je. Što mislite o toj utakmici? Je li to nekako bilo fizički teško, psihički teško? I jesi li u jednom trenutku mislio pa je li moguće da nećemo pobijediti Varaždin i ući u tu Europu i borbu za 3. mjesto? Pa svašta je prolazilo kroz glavu tu utakmicu. Znamo da smo dosta nas bilo ozlijeđeno, ali potrudili smo se ne izbjeći taj poraz i pobijediti, što je na kraju smo ostvarili i osigurali tu Europu, ali bilo je stvarno teško tu utakmicu. Pa posebno što je Varaždin došao rasterećen. Naravno. Tako se najlakše utakmice dobijaju. Evo, Patrik, Europa je izborena. Kakav je osjećaj, eto, kao domaći dečko ponovno zaigrati Europu u svom gradu? Pa to je nešto što smo mi sami zaslužili našim radom i trudom. Osjećaj je naravno predivan. To je rezultat našeg rada. Znači, mukotrpnog treniranja i pritiska i svega. Znači, vjerujem da je to rezultat našeg rada. Drago mi je što smo to ostvarili jer nitko u nas nije vjerovao i naravno dokazali smo suprotno. Evo, što mislite, koliko će vam značiti kao mladi igrač da nastupate u Europi? Pa to jako puno znači jer naravno u Europsku ligu taj kup svi prate. I koji god rezultata tamo ostvariš i kako god da odigraš, uvijek si zapisan negdje i to se piše i pamti. Filipe, evo malo o stručnom stožaru. Kakav je odnos između glavnog trenera Josipa Mečića, pomoćnog trenera Marina Jurića i vas igrača? Jel imate onako prijateljski odnos ili ipak držite neku distancu trener-igrači? Pa, izvan terena je to potpuni prijateljski odnos, pogotovo što smo ja i Patrik već igrali par sezona sa trenerom Jurićem. A kad smo na terenu imaju naše poštovanje i moramo slušati šta će reći i odraditi trening. Ta 2 sata odraditi 100%, onda izvan terena opet možemo prijateljski. Evo, Patrik, jedno zanimljivo pitanje. Smatraš li u Vinkovcima općenito da je rukomet slabo popraćen? S obzirom da Spačva godinama već unazad postiže sjajne rezultate, pa evo, misliš li da je ipak slabije popraćen nego što bi trebao biti? Pa ja smatram da je. Moje mišljenje je da ne igra svaki dan neki klub ligu za prvaka, polufinale kupa i tako neke, jel? Biće sad i Europa na jesen i sve to. Smatram da je slabo popraćen. Volio bih da puno više ljudi dođe i da nas podrži u tome što smo mi ostvarili i što ćemo možda ostvariti u budućnosti. Evo, što mislite, Patrik, što je problem? Zašto ljudi ne prate rukome toliko? Ne bih znao odgovor. Ne znam. Možda ih ne zanima. Možda je lokacija daleko im je, možda u Novom Selu, jel? Ne bih znao odgovor. Ne znam točno. Filip, evo, kakvi su vaši planovi za sljedeću sezonu i sezone? Znači, tu ste još sigurno godinu dana, ali tako? Pa što dalje onda? Pa odigrat ćemo sada još tu godinu dana, dati sve od sebe. Trenutno mi je samo cilj što je bolje odigrati u Vinkovcima, odigrati tu Europu i onda ako se otvori neka bolja ponuda ili nešto, onda zasigurno želim prihvatiti i okušati se na većoj stepenici. Evo, Patrik, ove sezone ste imali priliku slačionicu dijeliti sa hrvatskim reprezentativcem Vladom Matanovićem. Pa evo, malo o njemu, kakav je kao osoba, kao igrač, vidjeli smo njegove kvalitete, pa malo ovako kao osoba.
Vlado ne samo što je igrački na terenu, ja već svi znamo kolika je veličina od igrača, van rukometa je jako velik čovjek. Jako, pomogu nam je svima jako puno. Naučuje nas neke stvari što mi možda ne možemo ni vidjeti ni ovdje naučiti. Širo nam je iskustva koja je dijelio u svačionici sa drugim reprezentativcima na velikim natjecanjima, svoje uspjehe neke, tako da je to jedna velika čast što nam je došao jedan takav igrač ovdje u malu sredinu i pomoći i pogurat nas koliko god da je. Pa mislim da je to svakako i pokazatelj da se u Vinkovcima odlično radi. Filipe, što se tiče Sesveta, slijedi borba za treće mjesto, opuštena utakmica, oni imaju 4 boda, vi 0, znači igra se do 6. Što možemo očekivati u toj utakmici? Pa možete očekivati da ćemo mi dati 100% od sebe i da ćemo ići na glavu, pa šta bude rezultat. Iako rezultatski nije toliko bitna utakmica, kad smo već osigurali Europu, ali pokušat ćemo iznenaditi Sesvete i preokrenuti ih na 6-4. Patrik, vratili ste se sa polufinala Kupa Hrvatske. Je li vas iznenadila utakmica Sesvete Nekse, gdje su Sesvete izbacili Nekse, koji je godinama već unazad drugi klub hrvatskog rukometa, ali evo Sesvete unazad, pa posebno ovu godinu pokazuju ipak da su dostigli tu kvalitetu? Pa zasigurno da nas je iznenadilo, jel sve, ne samo mene, jer uvijek očekujemo da je finale Kupa Zagreb i Nekse. Mogu reći da je zasigurno, da su zasigurno Sesvete u boljoj formi nego što je trenutno Nekse. Nekse ima neke svoje događaje iza sebe koji su ih malo poremetili, no vjerujem da će se Nekse opet vratiti na rukometnu scenu i da će opet parirati Zagrebu kao što je i prije. Evo Filipe, u sklopu polufinala Kupa rukometa održano je u Poreču festival rukometa. Pa evo, kako je bilo tamo? Vjerojatno puno rukometnih ekipa. Mislim da su se igrale i završnice mlađih kategorija. Pa općenito, kako je bilo stanje tamo? Prvi put smo mi tamo, evo, veliki doživljaj se, pričat ćemo još danima o tome, ali stvarno neko prelijepo iskustvo. Bilo dosta tih seminara trenera, dosta mladih utakmica, pa evo, mislim da očekujemo i da ćemo i dogodne isto doći na tu scenu. I evo, Patrik, za kraj, kakvu Spačvu možemo očekivati u nastavku, odnosno početkom sljedeće sezone? Možemo očekivati još jaču Spačvu nego što je trenutno. Nadam se da će svi igrači ostati koji su već bili u ekipi. Očekujem opet da ćemo ući u Ligu za prvaka, ostvariti neki veliki uspjeh. Daj Bože opet da odemo na polufinale Kupa i ne znam. Evo, dečki, hvala vam na gostovanju u studiju Plave Vinkovačke i sretno u nastavku sezone. Hvala. Hvala vam. A za kraj vam donosimo prilog iz Vukovara, gdje je na veleučilištu Lavoslava Ružičke gostovao izbornik hrvatske nogometne reprezentacije Zlatko Dalić. Kako je biti u slačionici s Lukom Modrićem? Jesu li oporavljeni Perišić i Budimir? Neka su ovo od mnogih pitanja koja su postavili studenti Vukovarskog veleučilišta hrvatskom izborniku. Dalić je u Vukovar došao na poziv dekana Željka Sudarića, koji je za izbornika imao samo riječi hvale. Tako smo za kraj htjeli, kao i prošle godine, dovesti nekoga koga Hrvatska voli, tko može našim studentima pokazati lijepu priču, da se može uspjeti. I tako došli smo do gospodina Zlatka Dalića, koji je naravno odmah prihvatio poziv i došao u sve svoje obveze našim studentima danas u Vukovaru održati jedno malo predavanje. Tijekom kojeg je govorio o svojim akademskim početcima u Splitu, o prvom profesionalnom ugovoru, o famoznim penalima 2018. godine, u odnosu njega i igrača. Ja iskreno nisam bio neki veliki nogometaš, nisam bio nekakav veliki znalac sa nekom velikom karijerom, ali bio sam uporan, bio sam tako jedan zahvalan klubski igrač. Ja kao izbornik i moj stručnjak moramo tih 25 mladih ljudi, svaki ima svoj ego, svaki ima svoju priču, svaki je zaradio novce, svaki igra u svom klubu. Predavanje studentima bilo je više nego zanimljivo. Pozorno su pratili svaku izbornikovu riječ. Ovo je gostovanje, da se zaključiti, bilo pun pogodak, što potvrđuju i studenti. Pa ništa, priča nam je o nekim svojim početcima, svom nekom životnom putu. Dosta smo tog naučili, vidjeli smo. Priča je dosta o nekoj, zapravo, znači temelji se na nekoj vjeri, poniznosti. Priče iz reprezentacije su svakako najviše okupirale studente, ali bilo je puno pitanja o ulozi fizioterapije u samom stožeru reprezentacije.
Više o tome pojasnio je i legendarni profesor Vukovarskog veleučilišta Dražen Pejić. Sigurno jedno zanimanje koje je podcijenjeno, a koje je u stručnom stožeru od ključne uloge. Uloga fizioterapeuta u vrhunskom sportu je neprocjenjiva, jer su fizioterapeuti upravo ti ljudi koji vraćaju sportaše, regeneriraju i u što je moguće kraćem vremenu, a to je najbitnija stvar u vrhunskom sportu. Pa i nogometu, čiji fanovi s nestrpljenjem čekaju Lipanj, a Dalić je prigodno predavanje završio upravo najavom za predstojeće europsko prvenstvo. Ovo je sport, nekad dobiješ, nekad vidiš, a naravno smo optimisti, hoćemo najbolje, hoćemo opet medalju i bit ćemo nakonko dragi Bog, da mi ćemo praviti sve, učiniti od sebe da to tako bude. I onda, kako ja znam, puno treći puta i kako kažem, ja napravim sve, mi napravimo sve, a onda u Božje ruke i kako to ispade, treba zahvaliti. Uz našeg izbornika smo stigli do kraja još jedne emisije. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Plave Vinkovačke, a mi se vidimo sljedećeg utorka u istom terminu.